Hvala, evo lijep pozdrav još jednom svima. U ovoj sekciji pričat ćemo o putu prema prilagodbi obalnog područja Šibensko-kninske županije, a nešto kasnije i o pilot području grada Vodica. Da se pokažem. Sad mi se to već drugi put dogodilo, pa čisto da znaš, ne znam da onda kažemo o zamjenica. Vidiš ovo sad? Čujemo se, nadam se da se čujemo. Pa evo, što su nam bili signali za akciju? Diva metodom prilikom izrade obalnog plana izračunato je da se najveće štete od poplava u Republici Hrvatskoj upravo očekuju u Zadru, Šibeniku, te da su Vodice na petom mjestu gdje se očekuju najviše štete. 7,8% poplavljenih stanovnika Republike Hrvatske živi u Šibensko-kninskoj županiji. Također, prema procjenama, 18,75% štete od poplavljivanja mora u Republici Hrvatskoj očekuje se na području Šibensko-kninske županije. To su bili prvi signali što znači da smo morali krenuti u akciju. Signali su za akciju bili i brojni požari koji su uz uspješnu provedbu kasnije dva evropska projekta uspjeli se ipak danas reducirati. Također, signali za akciju su nam bili problemi opskrbe vodom ljeti u županiji, što se negativno odražava na kvalitetu života i razvoj gospodarstva. Svjesni smo da će problemi u budućnosti biti još izraženiji uz porast ljetnih vrućina i suša na ovom području. Klimatska varijabilnost i promjene znamo što donose. Ovdje samo jedan kratak prikaz kako to danas izgleda na jednom od naših otoka prilikom jakog juga. Rezultat akcije naravno još uvijek traje. Započeo je u suradnji sa Paprakom kada je 2015. godine dovršen obalni plan, a koji je službeno i usvojen na Županijskoj skupštini u travnju 2016. godine. Cilj ovog plana bio je pripremiti Vodič prema jačanju otpornosti i održivosti obalnog područja. Ovdje moram naglasiti da obalni plan Šibensko-kninske županije nije normativni plan, odnosno nema zakonsku osnovu, a izrađen je sa ciljem unapređenja stanja okoliša i osiguranja zdravog okoliša. On spada u grupu indikativnih planova koji daju smjernice kako upravljati određenom problematikom i definiraju rješenja koja se potom ugrađuju u normativne planove kao što su prostorni planovi. Obalni plan dao je prvi uvid u ranjivost obalnog područja naše županije s obzirom na prirodne i društvene čimbenike, te je dao prvu bazu podataka. Kao što vidite, osim obalnog plana napravljen je i čitav niz ostalih dokumenata tijekom same izrade i nakon usvajanja obalnog plana. Formiran je Županijski odbor za upravljanje obalnim i morskim područjem za primjenu obalnog plana kao posebno tijelo koje prati provedbu plana. Izrađene su preporuke za jačanje otpornosti obale na utjecaj klimatskih promjena, odnosno što bi lokalna uprava, stanovnici i investitori u nekretnine na obali trebali znati. Kroz cijelo vrijeme radimo na jačanju kapaciteta za izbjegavanje rizika i ublažavanje utjecaja klimatskih promjena na ranjive dijelove obalnih područja. Naravno da nakon izrade obalnog plana pristupili smo izradi akcijskog plana, odnosno konkretizaciji i mjera koje su predložene obalnim planom. Akcijski plan svakako je pomoć i Županijskom odboru za upravljanje obalnim i morskim područjem za samu primjenu koji se obvezno sastaje dva put godišnje i analizira akcije propisane akcijskim planom. Za sve predložene mjere koje su definirane obalnim planom, kroz akcijski plan definirani su nositelji i sunositelji, rokovi za provedbu provedbene aktivnosti, procjena potrebnih sredstava te mogući izvori sredstava i pokazatelji ostvarenih mjera.
Obalni plan doživio je svoju potvrdu kvalitete i inovativnosti, pa je tako u okviru četvrte Evropske konferencije o prilagodbi klimatskim promjenama, koja se održala u Portugalu krajem mjeseca svibnja 2019. godine, dobio nagradu za mediteransku prilagodbu klimatskim promjenama. Šibensko-kninska županija dobila je glavnu nagradu Mediterranean Climate Change Adaptation Awards za izniman doprinos u području prilagodbe klimatskim promjenama. U okviru ove konferencije, koja se održava svake dvije godine, dodijeljene su i posebne nagrade u tri kategorije: kroz razvoj infrastrukture i gradnje, ekosustav i prirodne resurse i metode za dizajniranje i javne politike. Upravo u toj trećoj kategoriji, metode za dizajniranje javne politike, Šibensko-kninska županija je sa obalnim planom dobila još jednu nagradu. Kao glavni faktor za uspjeh upravo su navedene jaka politička podrška izražena kroz usvajanje plana na županijskoj skupštini, gdje je on dobio svoju veću važnost i težinu. Široko partnerstvo za izradu i provedbu plana, kako institucionalno, administrativno, tako i znanstveno. Uključivanje stanovništva, što je vrlo važno, uključivanje stanovništva kroz participativne radionice, jasno i precizno definirane ciljeve, te holistički pristup. AdriaAdapt projekt išao je korak dalje u daljnjoj analizi stanja obalne infrastrukture te u nadogradnji postojeće baze podataka. Osim katastra obalne infrastrukture, u bazu podataka ušli su i ostali podaci vezani za morski prostor naše županije, kao što je uzgoj ribe i školjaka, nautičkog turizma i morskog prometa. Cilj nam je da ova baza podataka posluži za budući prostorni plan mora. Zapravo smo prva županija koja smo na ovakav način pristupili iz perspektive utjecaja klimatskih promjena na naš obalni i morski prostor. Zapravo želimo razumjeti kako će buduće očekivane poplave utjecati na kvalitetu mora, te pripremiti i poduzeti radnje da spriječimo i ublažimo zagađenje obalnog mora od poplava. O tome ćete više čuti od mojih kolega u nastavku prezentacije. Kroz AdriaAdapt projekt za ovu aktivnost u našoj županiji predviđeno je preko 900.000 kuna, što je značajan iznos za sve aktivnosti, i veliki je doprinos ostalih projektnih partnera na projektu koji su nam omogućili projekcije klimatskih indeksa za temperaturu i oborine dobivene raznim modelima, detaljnu kvantifikaciju signala klimatskih promjena, te stručnu podlogu i detaljnu dokumentaciju koja će biti dalje korisna za rješavanje izazova koji nas očekuju. Evo, zahvaljujući našim dragim partnerima na projektu, ovdje možete vidjeti očekivanje promjene klimatskih parametara za Šibenik do kraja 21. stoljeća. Znači, raznim metodama prilagodbe globalnih i regionalnih klimatskih modela dobivene su projekcije klimatskih parametara koje su od bitne važnosti za naše područje. Ovdje se prikazuje primjer promjene srednje temperature u budućnosti, slika lijevo, u četiri klimatska razdoblja od po 20 godina po sezonama i za razne godine. Promjena temperature najbolje ćemo reći osjećana je crvenom bojom, što je nijansa jača prema kraju stoljeća. Jasno se očekuje porast temperature koji je najjače izražen ljeti, a uz porast temperature zraka očekuje se i porast broja tropskih noći ljeti, noći u kojima temperatura zraka ne padne ispod 20 stupnjeva Celzijusa. U proljeće i jesen je također prisutan blagi porast, osobito prema kraju stoljeća, što vidimo iz slike desno. Također oborine. Oborine kao ponovo promjenjivi parametar pokazuju različite predznake u pojedinim sezonama i vremenskim razdobljima. Zelena boja označava porast oborina, dok smeđa manje oborina. Ipak srednja promjena na kraju stoljeća ukazuje na smanjenje oborine u toplom dijelu godine, te povećanje oborina u hladnom dijelu godine. Broj uzastopnih sušnih dana će se malo smanjiti zimi, dok će porasti u ostalim sezonama, osobito ljeti.
Što smo dobili projektom AdriAdapt? Dobili smo jako puno. Dobili smo mogućnost suradnje sa divnim partnerima od kojih smo jako puno naučili prije svega. Prikupljeni su podaci, poboljšano je praćenje podataka o klimi. Bolje razumijevanje kako će klimatske promjene i očekivane poplave utjecati na kvalitetu mora. Završno, dobit ćemo platformu sa konkretnim mjerama za prilagodbu koja će nam pružiti podršku da se što bolje pripremimo za klimatske promjene, a nadam se i neke nove projekte po završetku projekta AdriAdapt. Također, ono što smo dobili je vrijedan rezultat suradnje sa građevinskim fakultetima u Splitu i Rijeci prilikom izrade studije ranjivosti i izvedivosti koja uključuje, kao što sam već spomenula, i bazu podataka i analizu postojeće obalne infrastrukture, o čemu ćete čuti u nastavku ove sekcije. Također, kroz projekt AdriAdapt ažurirat ćemo akcijski plan koji će nam biti temelj za budući prostorni plan mora, a nadamo se i za nove projektne ideje koji će biti potpora zelenom i plavom razvoju naše županije. Evo, hvala vam lijepo. Pa ja bih prepustila riječ kolegici Martini Baočić sa Fakulteta građevinarstva, arhitekture i geodezije Sveučilišta u Splitu. Hvala lijepa, pozdrav svima. Nadam se da me čujete. Čujete? Ja ću podijeliti ekran sa prezentacijom. Da li vidite prezentaciju? Ako mi možete samo potvrditi. Vidite, hvala lijepa. Znači, u okviru projekta AdriAdapt bila sam uključena u analizu i izvođenje ranjivosti obalnog mora Šibensko-kninske županije i u okviru toga prezentirat ću nekoliko ključnih rezultata i zaključaka. Znači, prva ideja u okviru projekta AdriAdapt je bilo da se ne gleda samo direktan utjecaj klime na prirodni okoliš i direktan utjecaj promjene klime na antropogene građevine, ovdje primarno na obalnu infrastrukturu, već i posredno preko utjecaja klimatskih promjena na obalnu infrastrukturu uslijed određenih halvarija, kvarova i plavljenja, indirektno ponovo imamo, nažalost, negativan utjecaj na kakvoću obalnog mora. Znači, to je na neki način bila inovacija u ovom projektu, da osim direktnog utjecaja gledamo i ovaj indirektni utjecaj. I u konačnici nas zanima kakvoća obalnog mora kao najvrijednijeg prirodnog resursa. Pod pojmom obalne infrastrukture tijekom projekta za područje Šibensko-kninske županije istakle su se tri vrste obalne infrastrukture. To je u prvom redu sami obalni zidovi, znači lukobrani, mulovi i rive, zatim komunalni sustavi koja se nalaze u najužoj obalnom području, vodovod, kanalizacija, oborinska odvodnja. I naravno imamo područja nove izgradnje, znači gdje dolazi do nasipanja same obalne linije i gdje se stvaraju neki novi prostori za razvoj. Znači, da bismo dalje analizirali obalnu infrastrukturu, prvo smo napravili jednu bazu podataka sa ključnim objektima iz ovih kategorija obalne infrastrukture. Tu se zahvaljujem svim sudionicima u projektu na promptnosti i na podacima. I također modelirali smo ove ključne hazarde koji se događaju u obalnom području već sada, pogotovo u momentima kada imamo olujna nevremena. Znači, zanimale su nas područja sa najnižim nadmorskim visinama u obalnom području i također zone gdje imamo veći utjecaj valova, znači otvoreni prostori gdje se tijekom tih oluja i razviju veće visine valova. Znači, ovdje je prikaz kako recimo izgleda Morinje, Krapanj, područje Zablača, vrlo izuzetno niski dijelovi Šibensko-kninske županije. Ovdje dole vidimo da s druge strane Morinje je u zatvorenom zaljevu pa nije pod utjecajem visokih valova, dok recimo na Krapnju, naravno, vanjska strana otoka je pod nekim srednjim, nutarnja pod nižim valovima. Znači, malo smo pogledali ova dva ključna
utjecaja koja se već sada događaju na prostoru Šibensko-kninske županije. Također, ažurirali smo podatke iz prethodnog akcijskog plana. Identificirali smo obale koje su izgrađene i tu smo došli do podatka da je za područje ove županije ukupno 123 km obale su izgrađena, znači to su primarno betoni, eventualno negdje oni neki veći kameni blokovi bovani, ali to je značajna duljina obale koja je naravno pod utjecajem klimatskih promjena, tu će se događati određene štete i tu će biti potrebno dodatno održavanje i unapređenje tih kilometara obale. Preklopom podataka o obalnoj infrastrukturi sa hazardima, to su niska područja i područja sa visinama valova, došli smo do više podataka. Ja sad neću ovdje ulaziti u detalje. Recimo, vezano za vodovodnu mrežu, imamo ukupno 24 km vodovodne mreže u najnižoj obalnoj zoni. Naravno, vodovodna mreža nije toliko osjetljiva na sam taj moment plavljenja. Međutim, u periodima oluja, kad je taj dio mreže poplavljen, imamo probleme sa upravljanjem tom mrežom zato što su nam ventili nedostupni itd. Znači, svakako htjeli smo procijeniti količine te obalne infrastrukture u najugroženijim zonama da bismo u kasnim fazama mogli reći gdje je najveća ugroza i da bismo eventualno neke mjere investicije se kasnije usmjeravali u ona područja gdje će biti najviše štete, znači da bismo kvalitetnije upravljali sa tim prostorom. Što se tiče same kakvoće obalnog mora, još nismo završili kompletnu analitiku, to ćemo u sljedećih tjedan, dva. Znači, tu nam kao jedan od ulaznih podataka ulazi i ova područja ranjivosti veće ili manje obalne infrastrukture, jer naravno tamo gdje imamo urbana područja sa kanalizacijskom mrežom i gdje se događaju plavljanja, imamo dodatni pritisak na kakvoću obalnog mora i stručnjaci na projektu su identificirali ključne utjecaje za kvalitetu obalnog mora koje su se modelirali u prostoru i doći će se do nekog pregleda na nivou županije koji potezi obalnog mora su ugroženiji. Znači, to je ono što ćemo uskoro izaći sa konkretnim rezultatima. A svakako ono što se pokazalo u ovoj analitici je da su nam ključni resursi u ovoj županiji, a mislim da vrijedi i za ostale županije, naše jadranske, upravo se nalaze u obalnom području. Pritom mislim i na izgrađene i na prirodne resurse. I naravno ono što se pokazalo da je ranjivost tih resursa to veća što nam je veća izgrađenost samog obalnog područja. Znači, ako želimo dalji razvoj, ako želimo dalje razvijati obalno područje i povećavati udio izgrađenih površina, moramo odmah sada razmišljati da ćemo imati tu i veće štete i veću ugrozu glavnih resursa, pa da pri toj izgradnji, a prije pri planiranju, probamo implementirati mjere koje će umanjiti već sada i buduće štete. Pa, na primjer, jedno od rješenja za koje se mogu dobiti povoljna financijska sredstva su takozvana zelena rješenja za gradove, znači što više propusnih površina. I nekako željela bi da sljedeće generacije nekakvu, kako bi rekla, da nemamo više u glavi, a moram sad reći što se sada vidi u predizbornoj kampanji mnogih gradonačelnika i načelnika koji ističu projekte građenja kao svoje adute. Ja nemam ništa protiv da se gradi, ali nekako ovo izjednačavanje betoniranja površina sa uređenosti površina, voljela bi da shvatimo da ne stoji ovaj znak jednakosti između betonirane površine i uređene površine u nekoj urbanoj sredini. I za kraj ovdje jedna sličica koja pokazuje da
ta količina zelenih površina u gradovima ima više struke koristi, ne samo da nam ublaži mjere, odnosno negativne utjecaje klimatskih promjena, već i da učini naš život i kvalitetu života u tim gradovima boljem, vezano i za toplinske udare tijekom ljeti, vezano za fizičku aktivnost, vezano za, ako ćemo reći, cijenu nekretnina. Cijena nekretnine u jednom uređenom prostoru je višestrako veća, a time i privlačnost gradova za stanovanje i za privlačenje stanovnika kao osnovnog resursa za bilo koji razvoj. Eto, hvala vam lijepa. Ja prepuštam riječ mojim kolegama iz Rijeke, koji su još ovo jače iskonkretizirali na pilot područjima. Hvala vam. Lijepo i pozdrav iz Kaštel Lukšića. Dobar dan, izvinjavam se, zaboravio sam mikrofon uključiti. Evo, svih bih pozdravio, ja sam sa Građevinskog fakulteta u Rijeci. Veoma mi je drago što sam sudjelovao na ovom projektu. Evo sad, samo malo, evo ga. Nadam se da vidite moju prezentaciju. Vidite? Evo, u našem projektu, dakle, učestvovao je veliki niz znanstvenika, kolega, te smo koristili čitav niz podataka što od Državnog hidrometeorološkog zavoda, većinom od dionika, dakle, projekta Adria Adapt. Cilj ovog projekta je bila analiza ugroženosti upravo mora uslijed klimatskih promjena, s time da posebna baza je bila na kakvoći mora i stanju morskog okoliša, kao i utjecaju predviđene kakvoće mora na turizam, akvakulturu, zdravlje ljudi i ekonomske djelatnosti. Ovdje je sadržaj dosta opsežan. S čime smo krenuli raditi, to su klimatološke i hidrološke analize dosadašnjih prilika, te projekcije do kraja ovog stoljeća, zatim provedena hidrološko-hidrološka analiza površinskih tokova, dalje numerički model valovanja, strujanja i pronosa onečišćenja, te utjecaj klimatskih promjena na pridene zajednice u području akvatorija Šibenika, te kakvoća mora, i na kraju je statistička analiza dugoperiodičkih oscilacija mora, odnosno razina mora. Ono s čime smo krenuli, dakle, svo zagađenje, većinu zagađenja mora kod nas determinira donos voda sa kopna, i tu je provedene su opširne analize hidrološke s jedne strane rijeke Krke, a s druge strane isto većeg niža bujičnih tokova. Provedene su analize dva pilot područja, dakle imamo područje u području grada Vodica i grada Šibenika. Tu smo i analizirali utjecaj kanalizacije, imali smo, dakle, veliku podršku od kolega iz komunalnog poduzeća. Pa ti rezultati već su i prije kolege se spomenule. Što se tiče hoda godišnjih količina oborina, je lagani trend opadanja količina oborina koji je izražen na meteorološkoj postaji Drniš najviše od obrađenih Šibenik i Knina. Sljedeća stvar je hidrološka analiza rijeke Krke. Tu je jedna dosta pozitivna stvar. Dakle, ovdje imamo neznatni trend opadanja minimalnih, povećanja srednjih i maksimalnih protoka. To nam je dosta, dosta povoljna situacija. Dakle, Krka nije ugrožena, ali ovdje jedna nepovoljna stvar je povećanje temperature. Usred povećanja temperatura zraka doće i dolazi posljedično do povećanja temperatura voda, i tu imamo izrazito negativne trendove povećanja. Dalje, provedeni su modeli, to su već kolege prije rekli, dakle, do kraja ovog stoljeća možemo očekivati znatna povećanja temperature zraka, i to je određeno od 3 stupnja Celzijusovih na 100 godina.
to su velika povećanja, recimo, ne znam, od 60-ih godina, ako je nešto bilo 12 stupnjeva prosječna temperatura, to će nam doći na 16-17 stupnjeva do kraja ovog stoljeća, dakle, taj dio nam je zabrinjavajuć. Dalje, trend smanjenja godišnjih oborina po jednom modelu je pokazan, po drugom nije. Osim tog smanjenja količina oborina, ono što nas posebno zabrinjava je upravo ta distribucija oborina. Evo, kolegica Sanja je već o tome prije i rekla. Dakle, onda kad nam ne treba kiše, u nekakvim kišnim mjesecima imat ćemo još više, a kad su nam oborine najpotrebnije, onda ćemo ih imati najmanje. To nam se odnosi i na protoke. Pa na osnovi tih hidroloških analiza provedene su, dakle, analiza onečišćenja, dakle, numerički model valovanja, strujanja i pronosa onečišćenja. Prve rezultate koje ću prikazati, dakle, polja mase i staložene onečišćene tvari. Vidimo na doljem slajdu, na doljem dijelu je pokazana situacija sadašnjeg stanja. U slučaju, ako ne napravimo nikakve mjere do kraja 21. stoljeća, stanje će otprilike ostati jednako, ali ukoliko ove mjere, što je kolegica, dakle, Martina prije spomenula, provedemo, dakle, mjere zelene infrastrukture, možemo utjecati na znatno smanjenje tog zagađenja. Ista stvar nam je također i sa maksimalnim koncentracijama suspendirane tvari. Dakle, mjere zelene infrastrukture mogu značajno poboljšati situaciju. Ovdje je jedna stvar na koju baš ne možemo puno utjecati, a to su nam maksimalne temperature mora. Maksimalne temperature mora i srednje sve temperature mora će se značajno povećati. One će imati svoje negativne, ali možda čak i neke pozitivne učinke. Kod saliniteta rezultati prikazuju neznatne razlike, a to je upravo determinirano prije spomenutim protocima rijeke Krke, koje vjerojatno neće opasti uslijed spomenutih promjena. Dalje, kakvoća mora, ovo je izvrsno, dakle, u Šibensko-kninskoj županiji, na velikoj većini od 97% lokacija je izvrsna kvaliteta mora, jedino je nešto lošija, dakle, u unutrašnjem dijelu ta kvaliteta, te de facto kako se odmičemo od rijeke Krke, tako nam se povećava slanost, povećavaju temperature i smanjuju